Žega i Žabac sa Balka, sa Balka Media TV-a, sa Mladenom Grdovićem. Ti si Mornar Lutalica. A mi smo festivalske lutalice. Možeš li nas nekako uputiti u ove mornarske vode? Pa ovaj, svi smo mi u jednu ruku, svi tu lutalice, svi negdje lutamo. Pogotovo bez žena volimo nekad lutati. Malo šale. Znači, jedan najbolji recept kako postati lutalica. Za one koji to još nisu postali. Pa evo kao ja, napraviš par hitova, ideš po Australiji, po Americi, Kanadi, odmah si lutalica. A zašto sjedat kući, a bolje biti lutalica, a kad će tako biti? Slušaj, lijepo je biti doma, bar za Božić, za Novu godinu. Mornar Lutalica je jedna moja kvalitetna pjesma koja piše o jednom mornaru koji se vrati, koji je kluta i kad izgubiš ovdje, onda opet ide ploviti.